Šta osjećate da vam je više potrebno u vašem životu? I ljudi streme za nečim višim ili većim. Stremimo za više novca, za više uspjeha, za više sreće, za više ispunjenja, za više možda prijatelja, godišnjih odmora, više ljubavi. I uvijek više, i uvijek više, i uvijek više živimo u tom društvu u kojem nikad nije dosta. Dakle, živimo u jednom mentalitetu ili jednom društvenom okruženju u kojem nikad ničega nije dosta. I uvijek nas tjera da idemo više i da idemo brže i da u stvari stalno za nečim žudimo i da stalno nešto želimo i da nam stalno nešto nedostaje, jer kad ti nedostaje onda želiš još više, još više, još više, još više i di je tu u konačnici kraj. Znači, svaka potreba za više ili svaka potreba za manje govori o tome da nam nedostaje ono što je istinski važno i bitno u svakom ili svačijem životu, a to je cjelovita energija duše, to je osjećaj dubokog unutarnjeg ispunjenja, to je svijest o tome tko smo. Svaka potreba za viškom ili manjkom bilo čega odraz unutarnjeg disbalansa.